Obitelj Čikvar iz Velike Barne pokraj Grubišnog polja 10 godina bavi se uzgojem ovaca čiste romanovske pasmine u 5 krvnih linija. Riječ je o mesnoj ovci, a koliko je ta pasmina vrhunske genetike tražena, svjedoči sve veći broj kupaca iz inozemstva. Ovca koja ima visoku plodnost, koja je najdohodovnija ovca momentalno na našim prostorima. U tom smo već 10 godina i prepoznatljivi smo u Hrvatskoj i šire, znači Srbija, Turska, Njemačka, Slovenija i Austrija gdje izvozimo naše ovce. Prosjek na ovoj farmi je 5,8 janjaca po ovci godišnje, a znatno poboljšanje dnevnog prirasta janjadi primijetili su kada su počeli koristiti prehrambenu smjesu za janjad tvrtke Patent Co, jer kako kaže sam moto ove tvrtke Patent Co, kvaliteta je to. Prirast dnevni 350 grama. To je izuzetno dobro, dok smo sa ostalim smjesama imali 280-290 grama, a sad smo došli na 350 grama, što je jako dobro i vrlo smo zahvalni Patentu koji nas prati u tome i na sastavu te njihove smjese. Same pohvale što se toga tiče, znači od dostave, dostupnosti. Mi u svojoj paleti proizvoda za uzgoj janjadi imamo potpunu smjesu od 18% proteina i potpunu smjesu 16% proteina. Konkretno na farmi Čikvar se koristi potpuna krvna smjesa od 16% proteina. Ona ide od 15 kg do 30, znači za tovnu janjad. A konkretno što ih odlikuje? Odlikuje ih optimalan odnos proteina i energije. Znači kvalitetne žitarice koje se kod nas u tvornici laboratorijski ispituju i nema ulaza ni jedne komponente da se 2-3 kontrole ne prođe. Odlikuje ih optimalan odnos vitamina i minerala, što se na ovoj farmi vidi gdje imaju dnevne priraste, znači skoro 50 do 60 grama u odnosu na prije šta su koristili. I jedna bitna stvar je između toga isto šta u našoj smjesi ima apsones mikotoksina, naš Minazel Plus, naš proizvod, koji drži životinje, znači zdrave. Osim prednosti u dnevnom prirastu, prema riječima vlasnika farme, janjci vrlo rado uzimaju ovu smjesu. Što je najveća stavka, staviš janjet u hranu, on je ne uzima, ali ovu smjesu vrlo rado uzimaju, pa samim time i dolazi do tih rezultata da je taj prirast od 350 grama dnevni, što je jako dobro i mislim da s nijednom drugom prehranom to nismo uspjeli do sada. Ona ima više janjadi i ta su janjad manja u odnosu na neke druge ovce, odnosno janjad vrste. I baš zbog toga je taj rezultat prirasta koji je 50 do 60 grama bitan nama u samoj kao povratna informacija i s time smo i krenuli u suradnju koja je evo već godinu i nešto sitno dana se na zadovoljstvo farmera i naravno i nas. Isplativost je u svakom slučaju kad vi imate zdravu janjad. Prvenstveno je najsretniji ovčar koji ima janjce, a da su mu zdravi. A prednost je u tome što oni recimo uzmu oko 600 grama, 500 do 600 grama dnevno to janje uzme te hrane, a pola te uzete hrane oni imaju prirast. Pa onda je tu i računica dobra. Kako bi računica u uzgoju na obostrano zadovoljstvo bila što bolja, predstavnici tvrtke Patent Co u svakodnevnoj su komunikaciji s farmerima koji koriste njihove proizvode. Oni su uvijek dostupni, evo gospodin Grčić kad god uvijek se javi na telefon, dostava hrane je u roku 48 sati. Stvarno, evo, to nema primjedbe i svaka im čast na tome, odlično. To je i cilj da mi svakodnevno budemo u kontaktu sa farmerima, da vidimo što možemo poboljšati, gdje oni imaju probleme, da zajedno rješavamo te probleme, što je u interesu nama kao firmi Patent Co, a i farmerima, odnosno vlasnicima OPG-a, da li to imali ovce, koze, da li imali svinje ili goveda, tovnu junad ili mliječne krave. Moram napomenuti znači da su naše gotove krvne smjese, posebno ova tu, kad govorimo o smjesi za ovce u peleti, znači i tu je
specijalnim postupkom je ona da se ne izgube svi sastojci koji jesu unutra. Odgovorno tvrdim da se isplati tu hranu uzimat i da će njim ovce, životinje biti zdrave, što je najveće zadovoljstvo svakog vlasnika, da su mu životinje zdrave i da imaju dobre rezultate u prirastu i u kvaliteti mesa. U konačnici kad uzima tu hranu, janje znači ne zaloji se, nego daje svu tu iskoristivost hrane daje u meso. Znači uvijek koliko god vi uložite u janje, ono vam uvijek vraća dvostruko više. Tako da je to apsolutno ok i preporučam je svima da je koriste. Hranom pa dostavom i sa nama koji radimo, s kolegama koji radimo na terenu. Znači zajedno s njima idemo u poboljšanju svakog proizvoda i svaka njihova sugestija je dobrodošla, znači da ju mi možemo ukomponirati u nekakvi budući proizvod ili poboljšati sadašnji. Tvrtka za sada ima preko 300 proizvoda, smjese hrane za svinje, piliće, telad, krave, ovce i brojne druge životinje, kao i dodatke prehrani, minerale, vitamine te hranu za kućne ljubimce i brojne druge. Ono što je važno napomenuti, sa novom našom imunolinijom za svinje, koja je sad izašla na tržište, gdje mi smo inovatori na ovom području Republike Hrvatske, sigurno i šire, gdje smo naši formulatori, odnosno ljudi koji se bave u laboratoriju sa hranom, znači proizvodnjom i recepturama, oni su proizveli takve proizvode koje rade na imunološkom statusu kod životinje, na povećanju prirasta, na boljoj iskoristivosti hrane. Prema riječima našeg sugovornika, to je jako bitno u današnje vrijeme kada cijene mesa variraju, a u kvalitetu proizvoda tvrtke Patent Co možete se uvjeriti na stranici www.patent-co.com. Predstavništvo za Hrvatsku je smješteno u ulici Ivana Šiblo 11 Zagreb. Možete se javiti na telefon 01 770 1392 ili e-mail adresu info.hr@patent-co.com.